Obilježavanje majskih dana otpora u Banovićima bio je povod da se okupe komandanti bataljona 119. muslimanske brdske brigade i predstavnici boračkih udruženja. Bivši saborci ovom prilikom prisjetili su se događaja od izuzetnog značaja za odbranu Banovića i Bosne i Hercegovine, naglasivši značaj njihovog obilježavanja. Mi se u više navrata sastajemo, razmjenjujemo mišljenjama i prije svega danas smo dali dosta određenih prijedloga i savjeta Komisiji za obilježavanje značajnih datuma događaja koji će ići da se u nekom doglednom vremenu dogradi ta odluka o značajnim datuma događajima kako bi obuhvatili možda i neki eventualno događaj koji su na ovaj način zaboravljeni. Svjedoci smo da i danas postoje oni koji bi razgrađivali državu Bosnu i Hercegovinu, stoga se svi zajedno trebamo boriti za istinu s ciljem da se ono što je bilo nikada ne zaboravi, ali i nikada ne ponovi, rečeno je između ostalog na svečanom prijemu u općini Banovići. Maj je mjesec u kome su se dešavali mnogo važne stvari za našu domovinu. Od 1992. znači, kada je bilo najteže za našu državu, znači od odbrane i pružanja otpora agresoru, do znači onog svjetlog dana naše armije, odnosno maja 1994. godine, kada je jednom uspješnom akcijom jedinica drugog korpusa oslobođen Mijenac. Naravno, ovo je prilika da se evociraju uspomene, posjeti na te svijetle trenutke naše armije, i naravno da ne prepustimo zaboravu one bitne datume iz naše skorije historije. Manifestacije povodom majskih dana otpora u Banovićima će se nastaviti u nedjelju 19. maja, kada će u Treštenici biti obilježen početak odbrane od agresije.